Pozdrav ljudi, dobrodošli u Joci novi video. Kao što sam u opisu mogli vidjeti, danas vam govorim o kapingu, koja je cijena bila, za šta se koristi kaping i eto tako neke korisne informacije. Pa da počnemo sa videom da previše ne duljim. Evo ga, uglavnom, kaping je tradicionalna kineska metoda. Evo kako izgleda kutija. Metoda koja se koristi za rehabilitaciju mišića nakon treninga, znači isključivo koriste sportaši, makar mogu i normalni ljudi kad dobe muskul fiber, to je upalo mišića, ukiseljenje mišića, tijekom nekih ozljeda mogu isto koristiti. Zašto vam to govorim, ja sam iz iskustva već kaping probao. Prethodni kaping mi je uništio se, zato sam i kupio novi. I sada, kao što vas sve interesira, sama cijena kapinga je bila 24 eura, kupio sam ga preko eBaya, shipping je bio besplatan. Evo dat ću vam čisto primjer poznatog sportaša koji koristi kaping, u biti kroz cijelu svoju karijeru je koristio, sad je umirovljen, ali svi znamo za legendarnog svjetskog plivača Michael Phelpsa. On je, evo, na natjecanjima mediji su zapitali dobro zašto on ima masnice po leđima, po rukama, pa to vam je isključivo zbog kapinga. Sama funkcija, to jest uloga kapinga je da izvuče vakuumom bol iz naših mišića, te onda se nakon te metode mišići su nam odmorni, opušteni. Sad što se tiče vrsta kapinga, znači sigurno ste po filmovima gledali, postoje kaping sa čašama, baš staklenim čašama, i onda se stavlja, to jest vakuum se napravi na način da se stavi, ne znam, vata tipa u samu čašu se da vata stavi i onda se zapali i onda na taj način se stvori vakuum i ta staklena čaša se stavi na određeni dio tijela, tj. na kožu, negdje na tijelu. Sada ima druga vrsta kapinga, ovaj plastični kaping koji ima još kaping sa različitim veličinama. Što se tiče mojih iskustava o kapingu, zaista mogu reći da mi je kaping bio skoro pa na razini sportske masaže. Znači koristio sam ga tipa poslije jakih treninga, pa kad dobiš upalu mišića, to jest muskul fiber, nakon utrka, onda par dana prije utrka da se tijelo stigne regenerirati i odmoriti. Prednosti kaping masaže: pomaže kod problema s aknama, rješava vas glavobolja, smanjuje krvni tlak, opuštava vas i pomaže kod tretiranja anksioznosti i depresije, pomaže u liječenju anemije i hemofilije. Dobijemo 24 ovih plastičnih čaša. Znači kaping u biti ima više vrsta čaša. Evo kako te čaše izgledaju. Znači imamo različitih veličina. Sad ću vam pokazati kako uopće sam kaping funkcionira. Dakle, uzmete ovaj pištolj. Taj pištolj stvara vakuum. Uzmete ovu plastičnu cijev. Nataknete ovaj završetak na pištolj. Stavite unutra jedan od krajeva cijevi, te zatim drugi završetak, opet ga stavite na
drugi kraj. Te je to u biti to manje više. Evo sad ću vam pokazati kako. Znači bitno je da su ove plastike na kraju, ovaj vrh narančasti, da je on uvijek unutra. Sad na prošlom cuppingu mi je to često ispadalo i onda u biti izgubi se vakuum i onda nije djelotvorno bez toga. Te zatim stavimo na jedan od krajeva. Zna i ispasti ova plastika unutra, ta plastika vam ovdje unutra ide. Evo ga. I bez toga isto ne možete, gubi se vakuum. Neki terapeuti koriste metodu aku cuppinga, odnosno najprije na leđa postave igle za akupunkturu, pa preko njih stave čašice kao za uobičajeno cupping masažu. Na mjestima na vašoj koži na kojima je bila čašica mogu se pojaviti neki od sljedećih pojava: crvenilo, bol ili u najgorem slučaju infekcija, no takvi slučajevi su prilično rijetki. I eto ga, to bilo to za današnji video, nadam se da vam se svidio, da sam vam pomogao na koji način cupping funkcionira, da sam objasnio šta on čini našem tijelu. Ako ćete imati pitanje postavite u komentare. Tako da eto, evo da više ne duljim video, nadam se da vam se svidio i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!